Braćo i sestre, Evanđelje nas vodi u Judeju, na početak Isusova puta prema Jeruzalemu, u kojem će se dogoditi presudni događaj za naš život, i za Isusov život, za ispunjenje očeva poslanja, za naše spasenje. Isus se često nalazi u situacijama da bude ispitivan, da bude doveden u bezizlaznu situaciju, da ga uhvate u riječi. Isto tako, u današnjem evanđelju pitaju Isusa, je li dopušteno mužu otpustiti ženu? Ne kaže se je li ženi dopušteno otpustiti muža. To je bilo nezamislivo u ono vrijeme, jer žena je bila bez prava, bez zaštite, bez dostojanstva, bez časti, skrbi. Muž je imao sva prava. Naime, u židovstvu onoga vremena postojale su dvije struje. Jedna struja je smatrala da muž iz smiješnih razloga može otpustiti ženu. Ne mora biti nešto ozbiljno, može ustati neispavan, bezvoljan i dođe mu da otpusti ženu. Postojala druga struja koja je tvrdila da mora postojati neki ozbiljniji razlog. I zato pitaju Isusa da riješi ovo pitanje, je li dopušteno, a šta Isus kaže? Isus kaže, što vam propisa Mojsije? Pripisuje se Mojsiju da je on donio taj zakon. Bio je to običaj, nitko ga nije propitkivao. Ali, kažu, Mojsije je to dopustio. Isus kaže, razlog tog dopuštenja, to je tvrdoća srca, okorjelost. Srce ljudsko može biti zacementirano, zatvoreno za Božju riječ, za Božji duh. To je uzrok svih zala o kojima progovara ovo evanđelje, to je bolna tema svakidašnjeg života. Nažalost, mnogi brakova i obitelji, mnogih rastava danas, bolna tema. To nije samo moralni problem, pravni, nego najviše je to onaj sržni, bitni, životni problem rastava. Rastava je zapravo egzistencijalni životni potres. Isus vraća sve na početak, kako je bilo na početku. Bog nije zamislio ono što mi živimo u našoj stvarnosti. Božji san je brak, Božji san o čovjeku je ljubav, povjerenje, zajedništvo. Evanđelje uvijek nama predlaže ideal. Mi znamo da stvarnost nije idealna. Isus ne samo da osuđuje razvod, i crkva također propovijeda i osuđuje razvod, ali crkva i evanđelje govore i o sredstvima kako ne doći do razvoda. Mi živimo u današnjem svijetu u kojem je možda smiješno govoriti o idealu braka, jer znamo da u svijetu se žene rastaju, ponovno vjenčaju puno puta, pa se pitamo ima li smisla govoriti o kršćanskom braku? Ima li smisla zahtijevati od ljudi nerastavljivost braka? Može to sve zvučati pomalo idealno u ovom svijetu u kojem mi živimo, svijetu hedonizma, uživanja, egoizma, sebičnosti. Ali Božja riječ i kršćanstvo nisu moderni. Vrednote koje evanđelje propovijeda nije nešto što je u modi, nikad bilo, ni prije ni danas. Mi znamo da i Mojsije svojim zakonima nije uspio riješiti taj bolni problem rastave i razvoda. Isus kaže, ni jedan zakon to ne može riješiti, ne može riješiti ta pitanje srca. Pitanje srca može riješiti samo Bog i njegova milost.
Kako rekoh, evanđelje, crkva također govore o sredstvima kako očuvati brak. Ima jedno istraživanje na uzorku od 1400 bračnih parova. To istraživanje je zanimljivo, pokazalo je da 50% od njih 1400 koji su civilno vjenčani, 50% se razvede. Od onih koji su sakramentalno vjenčani, to jest u crkvi, 30% ih se razvede. Oni bračni parovi koji su sakramentalno vjenčani, a koji idu redovito nedjeljom na svetu misu, razvede ih se 2%. A usto, ako još obitelj zajedno moli, osim što idu nedjeljom na svetu misu, od 1400 parova istraživanje je pokazalo da se razveo jedan par. Braćo i sestre, potrebno je koristiti sredstva. Brak nije gotov proizvod, kao što i život naš nije gotov proizvod. Bog nas nije stvorio savršene, nego tek bića u projektu. Ali na tom putu usavršavanja Bog nam daje i milost. Isti je put rasta u savršenosti u braku i u svetosti. Kad čitamo životopise svetaca, onda mi znamo da se nitko od njih nije rodio svet, niti se rodio savršen. I sveci su prolazili tamne noći. Tamne noći osjetila, kad je molitva bila prazna, kad su osjećali da molitva njihova udara u zid, kao da ne dopire do Boga. I sve što su činili, činili su to uz težak napor i volju, snažnu. Tako je i u braku. Postoje trenuci zanosa, očaranosti jedno drugim, kao da dodiruješ nebo i sreću, ali isto tako bračni drugovi znaju da to ne traje dugo i ne može trajati dugo. Bez kriza je nemoguće rasti ni sazrijeti. U krizama čovjek snažnije vapije Bogu. U kušnjama se nebo bolje vidi i bliže nam je, jer osjećamo da se ne možemo osloniti na svoje snage, da nam treba Bog. Osim noći osjetila, sveci su doživljavali i tamnu noć duha, kad su sumnjali u sve, kad su mislili da su na krivom putu, sve što su započeli da ide ukrivo. To se može događati s voljenom osobom, to se može događati u braku. I oni koji su imali hrabrosti izdržati te trenutke i iskušenja, možda im je netko i pomogao, ohrabrio ih da ne odustaju od sebe jedno od drugoga, a u konačnici od Boga. Prebrodili su to. Treba se dogoditi ona preobrazba ljubavi, a ta preobrazba i rađanje ne ide bez bola, bez žrtve, muke, umiranja sebi. Mi živimo ovdje u pustinji, nismo u obećanoj zemlji, ali u ovoj pustinji nismo prepušteni samima sebi, nismo ostavljeni. Zar to nije potvrda i ovo što se događa ovdje u Međugorju već 43 godine? Zar to nije potvrda blizina neba, nebeske majke koja govori, poziva? Mnogi su čuli taj poziv i poticaj. Poticaj majke koja zove. Mi znamo da majka može ljubiti svoju djecu. Majka može sve učiniti za svoju djecu. Ali u konačnici ne može živjeti umjesto njih. Ona ne može odlučiti umjesto nas. Ne može to nitko. I zato ona kaže, ja vam ne mogu pomoći, draga djeco, ako ne molite. Draga djeco, pomozite mi da vam pomognem.
Draga djeco, ja se klanjam pred vašom slobodom. Bog vam je dao slobodu. I to je velika, strašno velika sposobnost i dar, ljudska sloboda. Mi možemo odlučivati o tome kome ćemo vjerovati, kome ne. Kome ćemo zatvoriti srce, kome ne. A srce možemo zatvoriti samome Bogu. Ali on čeka, strpljiv je, kaže Isus, evo stojim na vratima i kucam. Ako tko čuje moj glas, a kako čuti Isusov glas? Kad je previše buke u nama, oko nas, previše informacija, obavijesti, potrebna je tišina, potreba je napor molitve, traženja Boga, potrebno je probuditi u sebi čežnju za njim i on će nas voditi korak po korak. Bog nam nikad ne otkriva put ispred nas 10 kilometara, nego tek jedan korak. Ako imamo hrabrosti zakoračiti taj jedan korak, onda će onaj sljedeći biti osvjetljen. I vidjet ćemo kako sve staje na svoje mjesto, tako čudesno. Tako čudesno Bog čini svoja djela, ako imamo hrabrosti koračati s njim. Evo zato molim u ovoj svetoj misiji na poticaj samoga Boga i njegove riječi za sve brakove, za sve obitelji, posebno za one koji se nalaze u krizi, za one koji su rastavljeni, koji nose taj teret, tu ranu, da Božja ljubav iscijeli, da snagu i mir. Bog može unatoč svemu učiniti sve novo. Bogu je sve moguće, kako kaže blažena djevica Marija, jer ga ona najbolje poznaje, jer je sama to iskusila i u svome životu. Dopustimo i mi Bogu da bude Bog i Gospodin i u našem životu, našim brakovima, našim obiteljima. Amen.